Molim. Ok, možemo početi. Evo, dobar dan svima ispred stožera Istarske županije. Danas je s nama načelnik stožera gospodin Dino Kozlevac i ravnateljica Crvenog križa Istarske županije gospođa Sandra Stipanov. Najbitnije vijesti u odnosu na jučerašnji dan, dojavili smo vam jučer na večer da nije bilo promjena. Nije bilo promjena zbog opterećenosti referentnog laboratorija u klinici Fran Mihaljević, tako da naši uzorci koji su bili dostavljeni od pacijenata, odnosno od obrađenih osoba u nedjelju, nisu još bili uzeti u rad. Nalazi su stigli jutros i sva tri uzorka su negativna. Znači, oni pacijenti koji su obrađeni, čekali smo tri uzorka od nedjeljnog dana, su negativni. Tijekom jučerašnjeg dana suspektno obrađeno na odjelu za infektologiju opće bolnice Pula je 9 pacijenata. Svi su imali blažu kliničku sliku, poslati su kući u samoizolaciju, ali uzeti su uzorci briseva. Uzorci briseva su zaprimljeni u ovom trenutku, nije u ovom trenutku, možda prije 2 sata u kliniku Fran Mihaljević, ali još nisu uzeti u rad. Tako da te rezultate zbog obimnog rada nisam siguran da ćemo dočekati u današnjem danu, ali čim budu rezultati bit ćete upoznati. Radi se, jučerašnjem danu vidite da je relativno veći broj uzoraka nego prijašnjih dana. Sve osobe koje su bile pregledane, odnosno uzeti uzorci briseva, su osobe koje imaju pozitivnu epidemiološku anamnezu i kliničku sliku. Znači, oba dva kriterija su bila zadovoljena, da tako kažem, za uzimanje briseva. To su većinom i dalje osobe koje su boravile ili iz radnih pobuda, da tako kažem, na zahvaćenim rizičnim područjima. Nekoliko osoba iz područja Italije, poslovno su vezane za područje Italije. Imamo osoba sve više koje poslovno su vezane bile za područje Austrije, odnosno Njemačke, jer tamo su radili kao ugostiteljski radnici većinom, a i zbog situacije na tim područjima sad je uslijedio njihov povratak kod nas. I onda prolaze normalnu proceduru koju prolaze i sa pojavom nekih simptoma onda ulazi u onaj dio odabira, da tako kažem, i probira gdje se sa njima sve napravi što bi trebalo napraviti. Jedna osoba je malo iz udaljnjeg dijela svijeta bila, ali također iz rizičnog dijela svijeta što se toga tiče, znači nije znaš iz europskog dijela, ali recimo i ona osoba je kod koje je uzet bris. Svemu ovome vidimo da unazad nekoliko dana imamo relativno mirniju situaciju što se tiče broja oboljelih, što ne znači da možda u sljedećim danima nećemo imati pozitivnu osobu, ali recimo još uvijek je obrazac i format i način javljanja je prihvatljiv i zadovoljavajući. Znači, mi još uvijek govorimo o osobama koje znamo realni kontakt, znamo realno područje i kontakti njihovi, znamo njihov djelokrug boravka i kretanja, tako da i u slučaju pozitiviteta takvih osoba možemo lako obuhvatiti kontakte i staviti u samoizolaciju. Znači, kod nas na području Istarske županije u ovom trenutku još uvijek nemamo dokazano niti slobodno širenje virusa, tako kažemo, i svi slučajevi koji su nam suspektni imaju svoj početak i znamo od kuda dolaze. Što se tiče, danas nema na današnjoj tiskovnoj ravnateljice opće bolnice Pula, jer smo htjeli dati više prostora radu Crvenog križa. Pacijenti koji se trenutno nalaze, a to je ono 600 oboljelih u općoj bolnici Pula, oni su, imaju blagu sliku, dobrog su općeg stanja. Kod pacijenata koji su bili prvi zaprimljeni u opću bolnicu Pula, rade se testovi da se vidi da li opće još uvijek pozitivno. Znači, kod 2 testa za redom koja budu negativna, takve osobe, da tako kažem, završavaju svoj liječnički, odnosno tretman u bolnici i osobe su, da tako kažem, ozdravile. One još nisu ušle u tu fazu, ali su već ušle u fazu da se o tome radi i razmišlja. Jedan dio možda obavijesti s razine Zavoda za javno zdravstvo. Znači, Zavod za javno zdravstvo, pošto je sad vrijeme pred upisa u prve razrede osnovne škole, to je obavijest koja je išla svima roditeljima, znači nema pred upisa ni sistematskih pregleda za upise u prve razrede osnovnih škola. Znači, sve te mjere koje su bile obuhvaćene se odgađaju do daljnjega, najmanje do 14. travnja, a odgađaju se sve preventivne aktivnosti, sistematski pregledi, sve što je vezano za rad školske adolescentne medicine Zavoda za javno zdravstvo.
Također savjetovališni rad koji imamo u 7 gradova Istarske županije odnosi se na savjetovališta za pravilnu prehranu i savjetovališta za spolno zdravlje mladih koje je krenulo od ove godine u 7 gradova. Način je takav da fizički ne dolaze u naše prostore, odnosno da taj savjetovališni dio se radi na druge načine, kontaktom direktnim putem Face ili bilo kojih drugih načina komunikacije sa našim pacijentima. Znači taj dio smo, da tako kažem, odredili da nema fizičkog dolaska u prostore ni zavoda ni naših vanjskih prostora u ovih 7 gradova. Evo, ja bih dao riječ ravnateljici Crvenog križa Istarske županije da nas upozna. Crveni križ je dio našeg stožera od početka i Crveni križ je prihvatio, odrađuje jednu veliku ulogu u cijelom našem sustavu i mislim da je vrijedno da se čuje šta su oni do sad poduzeli, koje su metodologije njihovog rada. Evo, sam dozvoljam. Zahvaljujem svima i lijepo pozdravljam vas ovdje da vam malo pojasnimo koja je naša uloga. Mogu vam reći da sam, mi smo, znači, trudimo se biti dio svega ovoga, davati 100% od sebe. Znači, naše društvo Crvenog križa Istarske županije koordinira 7 gradskih društva u suradnji sa Zavodom za hitnu medicinu i Zavodom za javno zdravstvo. Do sad smo stavili gore 6 šatora koji služe kao izmještajne prostorije ispred hitne i Zavoda za javno zdravstvo. Ono što smo još preko učinili mi kao društvo Crvenog križa Istarske županije, da smo educirali 31 djelatnika i volontera u ovih nekoliko dana iz psihosocijalne podrške u kriznim situacijama putem telefona, znači naravno u suradnji sa Zavodom, uvijek i sa hitnom i sa OB Pula, s našim stručnjacima. Ti volonteri su vam danas dostupni na 12 naših linija gradskih društva od 10 do 18 sati. Naravno, linije su za građane u potrebi, za one koji imaju, ne znam, 60+, samoizolacije s rješenjem, staračka, samačka domaćinstva, ali i za svih onih koji u ovom trenutku imaju potrebu da upute neko pitanje. Ono što smo također do sad još napravili je da vidimo da jako puno ljudi želi nam pomoći, pa mi molimo svih da ne izlaze samostalno s nekom pomoći, nego da nas zovu svoja gradska društva i unutar tih gradskih društva bit će raspoređeni da pomažu na našim terenima. Također upozoravamo građane da otvaraju vrata samo volonterima koji su označeni Crvenog križa i volonterima koji su do sad, do tog trenutka, zapravo stupili s njim u neki kontakt koji su oni pozvali da im na neki način zapravo pomognu. Osigurali smo ono što moramo reći za sve naše članove, za sve volontere, za sve djelatnike u suradnji sa ostalim, što smo rekli već, s bolnicom, sa zavodom, s hitnom, edukacije koje su odslušali naši volonteri, tako da su zapravo spremni i ono što je najvažnije u ovom trenutku da su oni zaštićeni. Još moramo reći da je jedan naš djelatnik do sad bio voditelj karantene, i da su naši gradska društva Buje do sad bilo kontaktirano kako bi pružila, znači pomogli su zapravo s tim da su vodu dostavili i dostavili su hranu na ove prijelaze granične. Naravno, dogovorili smo se zbog zaštite da oni samo dostavljaju tamo, a podjelu vrše granični inspektori i sanitarni koji su. Ono što je još jako bitno je da imamo akcije darivanja krvi koje moraju ići dalje, jer nam je to nešto što je jako važno u ovom trenutku. Međutim, zbog situacije odlučili smo svi zajedno na stožeru da sve akcije koje su planirane u ovom trenutku do 14.4. da svi darivatelji su upućeni u OB Pula, znači u bolnicu na transfuziju, i sve akcije će se odvijati po terminima koji su naznačeni na svim našim Facebookovima i web stranicama od 9 do 17 sati. Znači, ono što je bitno je da će biti zaštićeni, mi smo i tu koordinirali sa drugim službama da su prvenstveno darivatelji zaštićeni. Mi pozivamo sve darivatelje ukoliko su u mogućnosti da se prilagode ovom trenutku, jer bi nam stvarno to nam znači jako puno. I također smo organizirali uz pomoć vatrogasaca, ako bude potrebno, mi ćemo također vršiti i prijevoz. Znači, sve akcije molimo da se odvije, molimo vas na razumijevanje, ovakav nam je trenutak. Ono što je još važno, imamo pučke kuhinje, pučku kuhinju u Puli,
koja je stopirala aktivnosti, osim oni zapravo u pučkoj kuhinji može se doći samo preuzeti u ovom trenutku hrana, ona se izdaje samo bez, znači ne zaustavljamo se unutra i korisnici ne mogu koristiti prostorije. Dnevni boravak sad u ovom trenutku ne radi, ali su svi oni koji su i prije vršili naša gradska društva te aktivnosti u kontaktu su sa svim svojim korisnicima i oni ih mogu nazvati u bilo kojem trenutku i u bilo kojem trenutku stojimo im na raspolaganju. Evo, to je ono što radimo. Možda prije nego što dam riječ načelniku stožera, još jedna dopuna ovog izvješća koje sam dao od početka, znači danas do početka tiskovne nije nijedna osoba zaprimljena u opću bolnicu Pula i nijedna osoba nije uzet bris. Znači današnjim dana, jučerašnji dan, znači zatvaramo s onih 9 uzoraka koji su otišli. Znači danas u toku dana još nijedna osoba nije obrađena u smislu suspekta niti uzet uzorak brisa. Još jedna novina, mi smo naravno opterećeni interesima građana i pitanjima, tako da oni brojevi dežurnog epidemiologa, odnosno broj koji smo posebno izdali mobitela za građane da pitaju svi oni koji dolaze iz vanjskih krajeva i rizičnih područja, je bio praktički preopterećen i bilo je puno upita da se ne može dobiti, puno se čeka i jednostavno je on bio zakrcati telefone. Od sutra krenuli smo tako jedan dio da se praktički ta dva broja ostaju kao vanjski brojevi, znači broj dežurnog epidemiologa i broj koji je bio za građane, za zvanje koji dolazi iz rizičnih područja će biti upućen u jedan spojen zajednički call centar koji će se onda raspodijeliti na 6 novih liječnika koji će zaprimati i filtrirati sve pozive i onda direktno ono što je značajno uputit će se na epidemiologa. Znači da povećamo protočnost poziva, odlučili smo se na taj dio. Gradovi pojedini su također osnovali određene zelene telefone ili telefone za određene odgovore, što je u principu bilo pozitivno, pozitivno u smislu da recimo nas otereti za one opće stvari što imaju građani zapitati. Tako da onaj dio, to bi stvarno upozorio one koji ide prema epidemiolozima, bi stvarno trebalo biti pitanje ili interes nečega što je značajno u tom trenutku, jer nekad u toj silnoj količini poziva može izmaknuti poziv nekog kontakta koji je značajan ili neko koji ima značajni neki, neću reći simptomni ili epidemiološko anamnezu, bi trebao doći do epidemiologa i mislim da sve ove pozive koje su vezani za opća pitanja bi se mogli obaviti možda i na neke druge načine. Još jedna novina, odnosno novost od danas je u službi odjelu za DDD, Zavoda za javno zdravstvo, imamo trajnu 24-satnu pripravnost što se tiče potreba za dezinfekcijom i dekontaminacijom prostora. Znači, gdje na našem području broj je dostupan preko 112. Znači, sve gdje je potrebno po epidemiološkoj anamnezi odbaviti dekontaminaciju i dezinfekciju prostora, znači po epidemiološkim kriterijima, to obavlja služba Zavoda za javno zdravstvo, znači odjel za DDD. Ostale stvari, da tako kažem, koje su vezane za normalni način rada može obavljati bilo koja tvrtka koja je ovlaštena za DDD. Protuepidemijske mjere isključivo radi Zavod za javno zdravstvo. Evo, sad bi dao riječ načelniku. Izvolite. Dobar dan svima. Ono što na samom početku hoću naglasiti i zato je tu danas i s nama direktorica Crvenog križa i bit će ove dane i ostale kolege koji sudjeluju kao organizirani sustav u okviru civilne zaštite, da predstavimo sve ono što se radi, jer na jednoj presici je nemoguće reći, ali se puno toga odigrava, puno toga se odražuje. Ja bih se ovdje zahvalio Crvenom križu koji se vrlo brzo stavio u funkciju. Svima je ova novina situacija, svima je ovaj kvantum, količina problema velika i morali smo se svi skupa prilagoditi toj situaciji. Tako da ono što želim reći, evo direktorica, želio bi se tu uz zahvalu istaknuti da u nedjelju smo cijeli dan, su njeni volonteri sudjelovali zajedno s nama, gdje smo organizirali karantenu za vozače i ona je spremna. Dakle, da li vozači, da li će biti potrebna, mi karantenu imamo spremnu. Danas se vozači i jučer tvrtke organiziraju u skladu sa uputama nacionalnog stožera koji je u dogovoru sa Ministarstvom prometa, cehom prevoznika, gospodarskom komorom organizirao jedan sustav
kako, na koji način bi mogli funkcionirati da promet robe u potpunosti ne bude zaustavljen preko granice, i počelo organiziranje. Tu će opet Zavod za javno zdravstvo, epidemiolozi morati svaku lokaciju firme, kako je to predviđeno, prekontrolirati, kao stožer dati suglasnost. Ono što želim naglasiti u odnosu na jučer, da smo mi ono jučer, kao što ste dobili dopunu mjera, pratimo provođenje mjera, danas smo raspravljali, analizirali o tome pomno, bili smo zajedno sa gradonačelnicima, i ono što smo locirali kao problem, odnosno istaknuli, da mjere koje smo proveli su već jako restriktivne, znači za naše građane, svi ocjenjujemo da se velika većina građana pridržava tih mjera, znači disciplinirano, i mogu istaknuti zadovoljstvo, vidim one ocjene gradovi prazni, pustoš i tako dalje, nažalost u ovoj situaciji ili na sreću, to je jedna od kvalitetnih mjera, znači gdje smo zaustavili migraciju dnevno, kontakte ljudi, jer je to najefikasnija, kao što su rekli stručnjaci, epidemiolozi, najefikasnija mjera za sprječavanje širenja virusa. Međutim, konstatiramo i određene probleme, danas smo ih locirali, najozbiljnije upozoravamo sve tržne centre, prodavaonice, svi oni koji mogu raditi, znači to je ono što bi rekli javna opomena ili ukor pred isključenje, da karikiram, nije situacija baš smiješna, niti nije vrijeme za šalu, da provedu u potpunosti sve mjere koje su im propisane, ovi koji mogu raditi do 18 sati. Neka provedu mjere, ja se nadam da će ovo danas čut, sada smo u kontaktu sa njihovim upravama, moram istaknuti i pohvaliti pojedine pravne subjekte koji su poduzeli mjere u potpunosti, neki su ih poduzeli, ali djelomično, a neki ih poduzeli su ovako, tragom, samo nešto. Najobilnije ih upozoravamo da poduzmu mjere, dat ćemo im rok, evo ga, od danas do sutra, i u protivnom ćemo morati ići u nepopularnu mjeru ograničenja rada. Ne bi to htjeli napraviti, ljudi moraju negdje kupiti, ali neka se to poštuje. Znači, treba spriječiti okupljanje većeg broja ljudi na jednom mjestu i ljude ubrzavati, kupe i idu. Prema tome, to nije, je odgovornost i ljudi koji ulaze u dućane, ali to je odgovornost pravne osobe. Evo, to je ono što želim istaknuti danas. Mi smo jučer uputili, kao što smo vam rekli, u Nacionalni stožer civilne zaštite zahtjev, odnosno da se sagleda u komunikaciji koju imamo sa njim, migracije, odnosno granica. Mi smatramo da treba zaoštriti uvjete na granici, prema tome u ovom trenutku nije vrijeme da ljudi se dolaze na more, šeću uz more, gledaju itd., jer oni dolaze legalno, znači nije da neko propušta na granici, trenutno iz Slovenije osim Dolenjske, Notranjske se može doći i otići, prema tome po nama to nije dobra mjera, zato što je i Slovenija rizična, kao što je to Italija, Austrija, Njemačka, koje su zatvorile granice. Evo, to očekujemo da se tu kod nas napravi, to nam je životni interes, jer sve ove mjere koje daju rezultata, kao što je doktor rekao, su pod upitnikom ako to ne napravimo. Kad smo jučer govorili o migraciji unutar Hrvatske, ne mislimo da ju treba ograničiti, ali u konačnici su je države od Italije nadalje ograničile, ne puštaju ljude iz stanova van. To je konačna mjera, to su policijski satovi upoznati, međutim, mi smatramo da bi ljudi trebali iz unutrašnjosti odustati od džira na more preko vikenda, da treba odustati od posjeta rodbini, izleta ili ne znam kojih razloga, osim prijeko potrebnih poslovnih razgovora da život ne stane. Apeliram na građane, apeliram na naše građane isto tako, da sva putovanja, ne prema vani, nisu ona više upitna, ja mislim da više ne bi trebalo upozoravati ljude prema vani, ali unutar ne treba nitko ići, osim ako ne treba ići kod liječnika pod uvjetima koji su propisani itd. Ne treba putovati bez potrebe, sada idemo vidjeti ovo, idemo vidjeti ono, kupiti ovo, kupiti ono. Sve će biti vremena, izdržimo, već su 3 dana, 4 koliko više ne znam, proteklo tih mjera,
Mi smo mjere propisali do 14. travnja. Ja sam uvjeren, pesimista, što ne znači da će tako biti, da ćemo možda prije 14. travnja već biti u prilici da struka sagleda mjere i da da ocjenu. Prema tome, izražavam zadovoljstvo s ovime što se sada događa, trenutno, sa našim stanjem. Međutim, evo, doktor, uvijek upozoravamo, to je trenutno. Vidit ćemo kako se razvija situacija. Zato učinimo sve. Mi smo učinili maksimum, očekujemo od nacionalnog stožera i države da čini i dalje mjere koje je potrebno. Ja ne bi više imao, hvala. Evo, hvala načelniku stožera, evo, izvolite s pitanjem. Evo, ja bi imala za gospodina Kuzleca pitanje, imamo li informaciju kako rade banke i benzinske, je li to pod kontrolom? Je, pod kontrolom je, mi su benzinske stavili, gledajte, može sad još uvijek neka benzinska, ali gorivo se može prodavati onako kako je benzinska pumpa propisala sama sebi. Netko radi 24 sata, netko radi do 10, do 11, do 9. Ne smiju raditi ugostiteljski objekti u tim objektima uopće, a butiga koja je u objektu može raditi do 18 sati. To znači da vi ne možete doći tamo, kupiti čips, ove kekse i ne znam šta, samo natankat gorivo i otići. Uporno im to ponavljamo, govorimo, kad sam prije govorio da se ne pridržava, to se odnosi na sve koji prodaju. Neka se pridržavaju mjera koje su propisane, jer je to ključno. Što se tiče banaka? Ista pjesma, banke mi nismo ograničavali, ali se banke ograničavaju same. Prema tome, to je jedna mjera koju moram istaknuti. Dobra, ako banka procjenjuje i vi znate da je dosta pravnih subjekata, gospodarskih subjekata obustavilo proizvodnju sami, poslali ljude na godišnji, neki su tehnologiju prilagodili i proveli dobre mjere, neki još uvijek rade, prema tome tu stvari još sagledavamo, to vam je zadnja mjera da zaustavite gospodarstvo u potpunosti, znači ono što ne vidimo di neko radi. I vezano s to još, ako smijem, što je s infrastrukturnim radovima po Puli? Vidjeli smo da se radi. Gledajte, radi se, niste vidjeli velike količine radnika na tim mjestima, bude 2, 3, 4, 5, moraju provoditi mjere zaštite. Nisam siguran da ih još provode kako treba, ali to nije problematično mjesto gdje može doći do prenosa i tako dalje. To su radnici koji rade, kopaju, vrte strojevi i tako dalje. Za sada to ide tako, jer ako zaustavimo završetak adaptacije ulice, prolaza, imamo križanja i tako dalje, stvaramo se još veći problem. To nije po ocjeni epidemiologa i struke još uvijek problem. Može pitanje? Da. Pošto ja živim u zgradi u kojoj ima dosta ljudi koji su preko 65-70 godina, pitali su me da li i kako, jer barata se informacijom da će se za par dana zabraniti kretanje starijim ljudima od 65 godina u Hrvatskoj. Ja vam govorim šta sam čuo. Pitaju kako će oni funkcionirati. To znači hrana, odvoz smeća, sve ono što je u stvari životno pitanje. Evo, tu će doktor Stojanović dat i tu može dat vezano za starije osobe, da, koje ako budu mogli biti doma, Crveni križ će biti angažiran. Dobro, mogu ja samo kratko, znači osobe, radi se o osobama s povećanim rizikom od oboljenja, odnosno sa osobama koje kod oboljenja imaju praktički veliki postotak smrtnosti. Znači, i sada tim osobama predloženo, preporučeno, uopće ne izlaziti u smislu preventivnog neizlazenja vani. Znači, to bi bila krajnja mjera situacije velike epidemije, velikih razmjera, da tim osobama, svim rizičnim osobama se zabrani opće izlazak, ovo što ste vi rekli. Znači, u ovom trenutku je za takve osobe najnormalnije da se što manje pojavlju vani. Ja vjerujem da bi u slučaju toga da mi ulazimo u neku ekstremnu situaciju, uopće ne izlaska van, tu dio svega treba odraditi predstavnici Crvenog križa da bi ta mjera bila povezana s takvim osobama, ali recimo to je još jedan, ja bih rekao, dalji scenarij koji se može... To je mogući scenarij. To je mogući scenarij u onom najgorem scenariju koji se može desiti. Ja kažem, znači on je moguć, ja ne kažem, ali u ovom trenutku on uopće nije ni blizu, ni, znači za osobe, starije osobe, sve kronične bolesnike, većina starih osoba su kronični bolesnici i sve ove druge osobe, i dalje vrijedi preporuka što manjeg boravka vani. Znači, to im i dalje vrijedi. Ova druga mjera, ako može, Sandra, nećemo izvoliti.
Mi smo u nedjelju imali koordinaciju, svi naši ravnatelji i struka, opet moram pohvaliti svih jer stvarno radimo sve, svi jako zajedno. I dogovorili smo upravo to što pitate, ako postoji, se bude postojala znači, potreba da se tim ljudima odnese hrana ili nešto, zato smo oformili tih 12 linija. Znači, mole se svi građani da kontaktiraju gradsko društvo sa svog terena i javit će mu se volonter koji će biti, kao što sam prije rekla, označen i koji će moći samo on u tom trenutku da se tako nešto dogodi. Dogovarali smo se već s policijom da će moći samo oni biti u gradu. Ako obzirom da su to starije osobe, možda nemaju, ne prate, ne znaju brojeve telefona ili nešto, vjerujem da ima barem nekog susjeda, nekog koga mogu kontaktirati, da nas on nazove, brojevi su svi vani, znači tako da se može u bilo kojem trenutku nas kontaktirati sad, ali kamoli ako se tako nešto dogodi, mi smo već spremni, svi ti volonteri su educirani kako se ponašati u toj situaciji neke veće krize. A što je s beskućnicima u Istri? Oni su svi u pulskom prihvatilištu? Oni su u pulskom prihvatilištu, da. A s obzirom da je veliki broj ljudi koji emigrira svaki dan i za Rijeku, gdje recimo nisu određene takve, što nekome brani da ide popit kavu recimo u Rijeku, jeste li možda u kontaktu sa stožerom civilne zaštite Primorsko-goranske županije pa da se slična mjera uvede i tamo, jer svaki dan ljudi mogu otići na kavicu, mogu ići po špežu, šta god treba. Gledajte, mi smo donijeli mjeru koju smo smatrali da je u Istri efikasna i to je činjenica. Svaki županijski stožer i svaka županija je procjenjivala na isti način donošenje određenih mjera. Mi smo ih donijeli, očekujemo od nacionalnog stožera da ih primijeni kao što je primijenio vrtiće i škole na cijelu državu, da primijeni ovu mjeru što prije na cijelu državu. A to stoji što ste vi rekli, to je ono što mi kažemo u dnevnoj migraciji, odnosno. Danas je nacionalni stožer najavio izmjene nekih zakona koje bi omogućile malo brže donošenje odluka. Ako nam možete to malo pojasniti, uz to su vas pohvalili kao primjer stožera koji je brzo i efikasno za sada proveo neke mjere. Što će to konkretno značiti za vas ako se danas donese ta odluka? Gledajte, ta odluka predstavlja... Dakle, predstavlja odluku nacionalnog stožera i Vlade Republike Hrvatske da centralizira donošenje odluka na jednom mjestu. Mi nismo primjer za to i mi nismo ti koji su uzrok tome, zato što smo mi sve mjere donijeli, kao što vidite, korak prije od ostalih i nakon toga se donose mjere. Mi te mjere smo donosili u konzultaciji i tako dalje, prvenstveno sa strukom. Struka je to rekla, mi smo ih donijeli. Sutra će se mijenjati jedan članak zakona koji će dati ovlasti nacionalnom stožeru, u konačnici i lege artis ovlasti i tako dalje, pojednostaviti. Propisi se prilagođavaju jer svi ovi zadnjih 40-30 godina propisi su se donosili na jednoj, ja bih rekao, komornoj, komotnoj procjeni situacije sa normalnim ugrozama, nevremena, potresa i tako normalnim koliko su normalne. Međutim, sa ovim problemom i takvim problemom i tog tipa, ja sam se prvi put susreo i svi mi. Nama je u Istri omogućilo da u 15 godina mi imamo sustav koje su sve vlade do sada ocijenile kao najbolji sustav. Doneli smo i originalna rješenja gdje imamo službu koja opslužuje sve gradove i općine. U stožeru su kvalitetni ljudi koji su na čelu službi pravnih osoba neovisno o razini organiziranosti. I pošto imamo jako razvijeno vatrogastvo i dobro vatrogastvo na području Istarske županije, a gro tih mjera koje civilna zaštita razvija, većina mjera, osim zdravstva, policije i tako dalje, proizlazi iz intervencije vatrogastva na području i to nam je omogućilo da u sekundi se transferiramo u sustav civilne zaštite i da koristimo sve moguće resurse koje imamo. Crvenog križa, vatrogasaca, policije, udruga, pravnih osoba i to je ono što sad smo mogli vidjeti. To je omogućilo da sustav kvalitetno i brzo djeluje. Ja bih volio da u cijeloj državi tako sustav djeluje. Očekujemo od nacionalnog stožera da djeluje brzo i efikasno. Preporuka je da bude čim manje okupljenja većih broja ljudi. Što je sa vjerskim obredima? Mogu reći da evo danas smo bili u komunikaciji sa
sa rukovodstvom Katoličke crkve u Istri i taj problem smo dogovorili i bit će sveden na način da budemo svi zadovoljni. I ne samo sa Katoličkom crkvom, nego sa svim vjerskim zajednicama se komunicira. Na koji način? Telefonom. da se za sada i oni razumiju svi, da se za sada na neki način ograniče ili suspendiraju ili kako to nazvati, a da se ne umanji mogućnost održavanja službe, ali da se ono omogući zadržavanje većeg broja ljudi u objekti. E, gledajte ovako, sada imamo problem. Ljude smo, djecu poslali škole, poslali smo vrtiće, roditelji ostaju doma i tako dalje, zatvorili smo im kafiće, oštarije, spremamo se zatvoriti i ovo. Ti ljudi negdje moraju ići sada. Ja sam znam da se kreću po otvorenom prostoru, to je okej, neka Istra je velika, lijepo je vrijeme i neka se kreću vani, ne u velikim grupama, ne da stvaraju opet, kako se to nekad zvalo, piknike i tako dalje. Prema tome, što se tiče roštiljanja, on je zabranjen po drugom propisu. Prema tome, roštiljanja nema, osim na zato uređenom mjestu, obitelj, troje, petro ljudi. Mi ne možemo zabraniti sve, ali imamo preporuku i problem, preporuku i obilazit ćemo ljude ako vidimo negdje da se recimo u parkovima, u organiziranim mjestima skuplja veliki broj ljudi, ćemo reagirati. Za sad smo pratili situaciju, svi su bili na otvorenom, lipo je vrijeme, šparuge su počele, na svu sreću, jer ljudi, gledajte, to je i psihološki problem sada. Mi se počinjemo sretati s jednim psihološkim problemom, slušali ste psihologe, ja sam slušao pomnove dane, nekoliko njih, i to izaziva kod ljudi jedno drugo stanje, tu su stručnjaci, ja nisam doktor, ali morat ćemo o svemu voditi računa. Ja se nadam što prije, razumijevanje, poštivanje, da se što prije izvučemo iz toga za 15 dana, da kažemo to je iza nas, već je lakša situacija. Predstavite. Imamo malu paniku u jednom poznatom pulskom call centru kojem su vlasnici naravno Talijani, s obzirom da znamo da oni zaista rade zgusnuti u neadekvatnim prostorima koji se ne mogu prezračivati. To je svakodnevno jako velik broj upita što da rade, što kažu oni, jedan neka kihne. Rješavamo taj problem vezan za gospodarstvo. To je zadnja radikalna mjera, rješavamo taj problem od razumijevanja vlasnika do drugih mjera da se taj problem riješi. Znamo za njega i nije jedan, ima ih dva. Dobro, imali smo i jednu u starom Mercatoru, jedna poslovnica nije htjela danas zatvoriti, prebacila je djelatnike iz drugih poslovnica koje je zatvorila tamo jer su našli kako da zaobiđu uputu, da nisu niti automat klub, niti kladionica, ali u biti jesu. Dakle, mjere su vrlo kompleksne. Zahvatile su samo u nomenklaturi nekoliko desetaka i stotina. Šta kažete vi? Zahvatili smo jedno, drugo, treće. Nije odlika tih koji sada to eskiviraju, jer oni bi trebali obrnuto raditi. Prema tome, o njihovoj svijesti i savjesti neću govoriti. Locirat ćemo to i brzo će biti riješeno. Ako bi osoba koja recimo živi negdje u selu, daleko je od Pule, od Poreča, u selu je mali butižin, ljudi ne gledaju više oštariju, kupe biru, sede na zidiću i sad se tu njih jedno 15 kupi pije, gospođa živi odmah do, pitala je samo koga da zove, kome da se odmah, nas, ja sto... neka svoje policije. Može i tako, može bilo koga obavijestiti, nas, stožer, zavod, Crveni može križ, nas, pa ćemo... ima sada tih telefona, koga god zove, ćemo reagirati. Kao što smo, dakle, ponavljam, policija i ova sanitarna inspekcija kontroliraju ljude koji su u samoizolaciji. To nije slučaj, ali je to problem. Rekao sam da su već kazne u džiru, a što se ovoga tiče, zovite, reagirat će. Ili komunalni redar će ih doći maknuti, ili će doći policija, netko će doći te ljude zamoliti da se rasprše. Trebali bi forši tu botegerku ili tako dalje, njoj neko reći, odi vam pa reci ljudi, sidite na 5 metra jedan od druga ili 3 metra. Ja znam da je to teško reći, ali činjenica je da to je mogućnost
takvih skupova, pogotovo socijalnih jedan do druga, mogućnost da se može desiti zaraza. Znači, danas da zaključimo mjere za gospodarstvenike, neke strože, jače, veće, koje su se možda očekivale, ništa. Strogi apel, ukor pred isključenje, za sada. Ako može, samo još jedno pitanje za gospodina Stojanovića, pretpostavljam da bi njemu to trebalo uputiti. Građani se pitaju postoje li kakve mjere zaštite na granici ili u skladištima u smislu robe koja nam dolazi iz drugih područja. I da li je potrebno na neki način dezinficirati predmete, artikle koji se kupuju u dućanu? Mislite za robu široke potrošnje općenito? Ne, nije potrebno ih dezinficirati. Znači, virus po svim ovim, za sad saznanjima, on u principu se ne prenosi hranom, znači nije vezan za hranu, a pogotovo onda nije vezan za nešto što se zove konfekcionirani proizvod, odnosno ambaležirani proizvod. Znači taj dio ne bi trebali dezinficirati. Oni dijelovi, tu je bilo pitanje transporta kamiona, dezinfekcije kamiona, prolazak itd. Virus kao virus, mi znamo da on živi na živoj osobi, znamo da može nekoliko sati živjeti, 2 sata, 3 sata na površini nečega i tako dalje, ali recimo sve to nije vezano uz samo korištenje hrane, niti onoga što vi dobijete ambalažirano. Znači u tom za te pitanja građani ne bi trebali, što se tiče hrane, niti vode, javne vodoopskrbe, niti to. Jer bilo je pitanje javne vodoopskrbe i prinosa virusa i vodom za piće ovog onog. Znači, u tom dijelu nema nikakvih znanstvenih dokaza što se tiče virusa. Ja mislim da smo iscrpili, ja? Da. Hvala. Presica, bit će